Rekordan broj vozača NIG 161, među kojima i 4 vozačice iz 10 europskih država, nastupilo je na 15. nagradi grada Skradina, gdje je ekipno prvo mjesto pripalo autoklubu Dubrovnik Racing. Sinoć su slavili u Skradinu, a jutros pred našim kamerama iznimno ponosni i sretni. Znači, prvo mjesto osvojio Mario Batina u N1, u N2 je bio najbrži Živo Franić, u N3 je bio najbrži Nikola Radnić, u N4 Stjepo Malenica. U grupi A smo imali povratnika na staze mladog Ivana Pulića, koji je sa Ford Fiestom, moram reći, razvalio konkurenciju. Zatim smo u grupi E imali mladoga Fabijančića, to nam je pojačanje iz Zagreba. Imali smo Lasla Hernadija, našeg Mađara, koji se vratio ponovo voziti Hrvatsko brdo. On je bio u Samicibušijem u grupi A. I imali smo, naravno, Lasla Sasa, njega ne smijem zaboraviti, jer on je sa formulom opet, naravno, pobjedio. Mislim, on 9 godina zaredom je prva Hrvatske. Pobjednici klase N1 i N2 pred našim kamerama jasni, ali je brzi u izjavama, kao i što su navikli tijekom utrka. Nije moglo bolje. Kad smo krenuli iz Dubrovnika sa tom željom, mislim, koliko vozača nas ide, očekivao sam prvo mjesto. Ne znam šta se trebalo dogoditi da ne budemo baš prvi. Ovaj konkurent glavni je bio u subotu, je bio 2 sekunde brži od mene, a u nedjelju prvu vožnju je sekundu brži sam bio od njega. Znači, on je išao u subotu 2.10 najbolje, ja sam u subotu u nedjelju išao i prvu i drugu vožnju 2.09. Župa Dubrovačka osvojila je drugo mjesto, a drugi su i u ukupnom poretku. Iz Dubrovačkog kluba oprezni po pitanju nastavka natjecanja te ističu. Pa mislim, bit će neizvjesno, normalno. I oni su se pojačali s dobrim mladim vozačem Matijom Jurišićem i mislim da nema priče. Tu će biti, do zadnje trke će biti uzbudljivo. Sljedeća je Malačka, jako blizu tu Split. Održat ćemo ovo mjesto i probat ćemo izboriti što bolji plasman. Nakon dvije brdske utrke vodeći je Dubrovnik Racing s ukupno 141,5 bodom, dok drugoplasirana Župa Dubrovačka ima 37 bodova manje.